jako dobrim odnosima sam sa kolegom Malenicom i apsolutno nema nikakvog govora o bilo kakvoj svađi. Radi se o standardnom našem poslu koji radimo i na ovoj temi, ali i na svim drugim temama gdje raspravljamo o najboljim rješenjima i što se tiče teme porasta građevinskih radova kao posljedica porasta građevinskih proizvoda, materijala, isto tako energenata kao elemenata tih cijena. Raspravljamo o najboljim rješenjima, itekako vodimo računa o cjelokupnom javnom interesu i sa aspekta nalaženja rješenja kako bi se svi projekti koji su u tijeku što prije i završili, kako bi se pokrenuli oni koji nisu pokrenuti, isto tako kako bi vodili računa da i što se tiče tih projekata i budućih vodimo računa o javnim sredstvima i sredstvima državnog proračuna. Dobro, je li točno da ste u odnosu na prijedlog koji je izradio ministar Butković